Dragi gledatelji, lijep pozdrav. Moje ime je Rajko, Figo na forumu, a danas za vas nemam klasičnu video recenziju, nego već nešto sasvim drugačije. Nadam se da će vam se svidjeti. U čemu se tu radi? Crni petak je iza nas, a neki od nas su ga odlučili pametno iskoristiti. U toj rulji našla se i moja malenkost koja se odlučila nagraditi novim telkačem. Budući da posjedujem PlayStation 4 Pro, standardi za dobar TV bili su visoko postavljene. Nakon podužih istraživanja i analiza odlučio sam se za kupnju ni manje ni više LG OLED B7 televizora. B7 serija zapravo je izravan nasljednik visoko hvaljene prošlogodišnje B6 serije, a priče kruže da je LG s ovogodišnjim primjerkom podigao ljestvicu još više. No da ne duljimo previše, moja nestrpljivost i onako više ne može čekati, zato ajmo se baciti na posao i otpakirati moj uranjeni božićni poklon. Za ovaj pothvat bit će nam potrebni odvijači, veliki kružni, mali kružni za svaku sigurnost, staromodni nožić koji nadam se još uvijek reže, škare, čaša vode ako žednimo i čokolada da se malo osladimo. Danas je stvarno fino građen, ima ovdje kotačić ko miš, savršeno. TV je konačno postavljen, a u sljedećim danima slijeda nam detaljno testiranje i iskorištanje svih mogućnosti koje nam ova stvarčica pruža. Ekipo, vidimo se za pokoj tjedan kada vam donosimo video recenzije LG-ove B7 serije. Do tada pratite FFX Gaming portal, a mi se vidimo začas. Ćao, bok!